A nakon objave supruga kandidatkinje za predsjednicu Hrvatske Ivane Kekin, Mile Kekina, koji je u Facebook objavi iznio da se na prevaru sastao s Nikicom Jelavićem, koji je bio među onima kojima se krajem 90-ih sudilo za zločinačko udruživanje, no pravomoćno oslobođen, a misleći da se, kako mu je rečeno, ide naći s nogometašem Nikicom Jelavićem, reagirali su i predsjednik vlade, ali i kandidat Dragan Primorac, kojeg podržava HDZ. Ne znam, ja sam mislio da se ona bavi Nikicom Jelavićem. To je puno zanimljivija tema, da se našao neko iz HDZ-a s Nikicom Jelavićem, samo bi to bilo pitanje. Događa se, ali onda moraš odlučiti da li možeš hrvatske građane gledati u oči. Njen muž Milan, nažalost, se dogodilo da je imao susret sa podzemljom. Ovu temu stvarno nisam želio obrađivati, jer mi iskreno ništa nije jasno. Dakle, stvarno mi nije jasno, tako da ajmo skupo proći. Dakle, prvo je Mile Kekin objavio Facebook status u kojem je izjavio kako je imao najbizarniji dan ikad. Bizaran zato jer kaže da se na prevaru našao s Nikicom Jelavićem, ne nogometašem nego poduzetnikom, kako se to na engleskom doslovno prevodi Undertaker, i da su tamo pričali o njegovoj pjesmi o mafiji, o tome kako se s Bandićem mogao sve dogovoriti i kako mu je platio parking. I premijer kaže na to kako je to skandal da se netko iz HDZ-a išao naći sa Jelavićem, da bi to bio stravičan skandal za HDZ, iako se ljudi iz HDZ-a nalaze s Jelavićem na kavi, ali eto, ne pišu statuse o tome. I sad na kraju je poantu poantirao Dragan Primorac kako se Kekini eto druže s podzemljem. S podzemljem. Dakle, po HDZ-u je Nikica Jelavić mafija, podzemlje. Sjećate se ono s početka, destruktivno, agresivno, kancer u društvu. I kad se netko nađe s njim na kavi, to je automatski skandal. I to je krunski dokaz da ne HDZ, ne Primorac, ne Beroš, oni ne surađuju s mafijom i koriste naše zdravstvo kao bankomat, nego Ivana Kekin ta koja šuruje s mafijom. Pitanje samo, jel Jelavić s njom zajedno pjeva i skače pod jugoslavenskom zastavom. Mislim, ajde, organizirani kriminal će mu još oprostiti sudovi i ljudi, ali bolje mu je da nije komunjara. No tu se tek priča onda zarolala. Da li će ona odustati od predsjedničke kampanje, ja ne znam, ali je činjenica da je vrlo nezgodna situacija, jer onaj koji ide prema poziciji predsjednika Hrvatske države mora biti čist, ne smije participirati u nikakvim aferama, korupcijama. Nažalost, za njih se obitelji, nju i muža veže niz tih afera. Jedna je oko, sami znate, parkirnih mjesta. Tako je, Ivana Kekin mora odustati od kandidature, jer kandidati moraju biti čisti, a ona to očigledno nije. Jer se njezin muž našao sa Jelavićem na kavi. On tvrdi na prevaru, ali njemu da vjerujemo. Znate kakvi su ti rokeri? Ne. Ono što mi sad znamo je da obitelj Kekin je možda obitelj Corleone. I to ne samo da je bezočno kriminalna, nego je objesno bahata, pa se ti sastanci odigravaju usred bijelog dana na kavi. To se čak ne osudi ni HDZ, priznaje Plenković. I ne samo to. Dakle, ovaj tjedan smo doznali puno toga. Odjednom o Ivani Kekin. Svi mediji su eto posve slučajno dobili sve bitne informacije isti tjedan, koje su potrebne nama građanima da shvatimo kako je Kekin, koja stalno trubi o problemu u zdravstvu, o korupciji, o siromaštvu, ekologiji, zapravo jedan pravi prevarant, jer niti je sirotinja, što automatski znači da je licemur, niti joj je stalo do ekologije i održivog turizma, jer iznajmljuje kuću sa bazenom, koja je kupljena ispod cijene, pišu komentatori, mora da ju je Jelavić kupio, niti ju muči korupcija, jer eto njezin muž se nalazi, kako Primorac kaže, s podzemljem. I sad još i to parkirno mjesto koje je Mile Kekin dobio od Bandića, znate onog, sjećate se Bandića, to je onaj HDZ-ov koalicijski partner, i sad HDZ upravo sada napada sadašnju vlast, jer ukida ta povlaštena mjesta. Tako da bravo ovaj tjedan svim istraživačkim novinarima. Očekujem da ćemo jedno otkriti kako Ivana Kekin isto dobiva milijune od države i kako zajedno sa Jelavićem prodaje medicinsku opremu, kako je mama i tata imaju na računu milijune od preprodaje plina, kako je lažno uzela europske novce za vinograd, kako ždere i loče na račun građana, kako zapošljava prijatelje u Hrvatskim šumama, kako je Žalac i Rimac tepaju porukama i kad će to riješiti. Mislim, zar ne? Jer, mislim,
Samo je pitanje trenutka kad ćemo dobiti dokaz za sav taj kriminal koji joj se imputira. Ili je licemjerje kriminal? Mislim, licemjerje je kriminal. Mislim, nije valjda da su toliko kopali da se mora gospodin Jelavić uključiti. Kao da barem nešto imaju kriminalno. A nakon objave na Facebooku oglasio se i sam Jelavić koji kaže kako sve to nije istina, te da ga je umjesto neistina koje je naveo Kekin pokušavajući kontrolirati štetu, da treba javnosti reći pravu istinu, prave razloge i pravi sadržaj našeg, kako on navodi, neželjenog susreta. O svemu se ponovno oglasila i Ivana Kekin. Ovo je moja poruka za premijera Plenkovića. Govorite mi da se trebam baviti Nikicom Jelavićem. Bavila sam se sinoć kad sam sa suprugom otišla na policiju obavijestiti ih o klopci koju su mu smjestili. Kažete mi da se trebam baviti svojim problemima. U kakvim sam ja to točno problemima, premijeru? Znate li vi nešto što ja ne znam? I na koncu poručujem vam da se vi trebate brinuti o sigurnosti građana i građanki ove zemlje, a ne koristiti ovakve situacije za obračune sa političkim protivnicima. Prvo, Jelavić ne želi reći o čemu su pričali, ali insinuira da je Mile Kekin lagao. I sad, meni iskreno ovo ništa više, meni ovo stvarno nema smisla. Da ni jednoj razini. Dakle, ako je Mile lagao, onda o čemu su pričali da je nešto problematično, zašto bi Jelavić ga pozivao da to javno kaže? Dakle, nije problematično. Znači, susret se dogodio, ali nije bilo nikakvih problematičnih razgovora. Zašto onda Jelavić ništa ne kaže? Ili je logika da su Mile Kekin i Nikica Jelavić išli dogovarati kriminal i da su shvatili, joj, netko nas snima usred bijelog dana nasred Britanskog trga i onda kao damage control bit će takav da će Kekin baciti pod vlak svog kriminalnog kolegu Jelavića. I šta, to još ima manje smisla, jel da? Dakle, Ivana Kekin je otišla na policiju i smatra ovo prijetnjom. Iako je njezina verzija istinita i Kekin je na prevaru doveden na sastanak, onda to zaista je neka prijetnja. Mislim, da vi shvatite da vas je osoba osumnjičena za ubojstvo, a možda mislite osobno i kriva za ubojstvo, na prevaru pozvala, što mislite da je to neka prijetnja? Mislim, sigurno nisu išli pričati o mažuretkinjama, koje eto, baš ove tjedan su išle zapaliti svoje dresove, jer Možemo, osim što radi za mafiju, mrzi Vukovar, ujedno želi ugušiti mažuretkinje. Iako je manje više svakom jasno, nakon 2 članka je izašlo da zagrebačke mažuretkinje godinama same muku muče s parazitima koji su ih pod Bandićem koristili za sisanje para. I naravno, i Pripuz još surađuje s gradom, kao da se eto baš poklopilo da ovaj tjedan doznamo da napokon finaliziramo tu ideju da je Možemo prava kriminalna stranka. Ili barem da nakon skandala s Petračem prosječan građanin zaključi, svi su oni isti, svi su oni druže s mafijom i najbolje ostati doma i ne glasati. Jer ideja da mafija nekome prijeti, mislim, to je apsurdno. HDZ-ova državna tajnica u MUP-u objašnjava nepostupanje policije kojoj se bračni par Kekin preksinoć obratio. Ona je čvrsto uvjerena da prijetnje nije bilo i da se izvrću teze. Jer ovdje nema nikakve ugroze sigurnosti i to je vidljivo i laiku, budući da je svojevoljno i dobrovoljno gospodin Kekin dogovorio kavu s gospodinom Jelavićem, na kojem, kažem, zadržao se na toj kavi više od 15 minuta. Oni su ušli u nekakav razgovor, a tom dogovoru je prethodio ne jedan telefonski poziv, nego prethodni pozivi, odnosno SMS poruke. Prema tome, meni je žao da se ovdje radi o izvrtanju teza. Ok, dakle, državna tajnica u MUP-u, članica HDZ-a, kriminalno osuđivane stranke koja je upravo u aktualnoj aferi, jer ministri HDZ-a surađuju s mafijom, tvrdi kako je laiku vidljivo da ovdje nema prijetnje. Jer eto, ljudi su sjeli za stol, bili su tamo pola sata i nije bilo nikakvih prijetnje. Mislim, šta, nije našo Mila Lipicanera u krevetu. Dakle, državna tajnica, koja s policijom veze nema, je na sebe preuzela da komentira i objašnjava kako ona zna kako mafija prijeti, a ovo nije prijetnja. Nego je ovo izvrtanje teza. Znači, poruka građanima je, sa svoje, naravno, funkcije koje ona šalje, kako policija misli, iako nije jasno otkud njoj svi podaci iz istrage i prijave, da Mile Kekin je eto lažov. Jer oni iz HDZ-a, koji osvjedočeno rade s mafijom, procjenjuju kako je to samo damage control. Nije državna tajnica jedina koja tako misli. Jučer su se na istoj strani našli Andrej Plenković, Dragan Primorac, Marija Selak-Raspudić i Nikica Jelavić. A na drugoj strani bili su Ivana i Mile Kekin. Selak-Raspudić odgovara: Ne, vi ste na istoj strani s Jelavićem, jer vi pijete kave s njim, ne mi. Ubacio se i Miro Bulj. Pa možda i Tomašević.
mislio umjesto Petra Pripuza da je Zoran Pripuz. Pa Pripuzi nikad bolje ne posluju u Zagrebu. Možda je isto tako pogriješio. A predsjednički kandidat HDZ-a Dragan Primorac, koji je jučer Nikicu Jelavića nazvao podzemljem, danas kaže o tom slučaju ne zna ništa. Evo, o tome sam ja rekao sve jučer, a sad je na akterima tog događaja da hrvatskoj javnosti objasne i obrazlože što se dogodilo. Primorac je shvatio da nije dobro javno vrijeđati Nikicu Jelavića. Jer vidite, to da je najgora uvreda da ste se na kavi našli s Nikicom Jelavićem, ipak je najveća uvreda Nikici Jelaviću, a Primorac nije baš toliko blesav. Pa sad više ne zna ni jadan o čemu se to uopće radi, nije bitno, on je sve rekao. S druge strane, Selak Raspudić i Bulj žele s ovom pričom naglasiti kako, eto, Ivana Kekin i Možemo surađuju s mafijom. I nikad bolje mafiji nije bilo u Zagrebu. Dakle, to je poruka koju šalje Most. Da Ivana Kekin zapravo pravi capo di tutti capi. I to bi mi onda kao birači trebali vama vjerovati. I svi su se naravno smijali i šalili i sprdali kako eto, sad su Kekini uhvaćeni pa se malo vade, iako još nije ništa vani, mislim te snimke i ti razgovori, taj deepfake, valjda se od sve čeka neke lokalne izbore. No, meni iskreno nije jasno šta je to smiješno, zato jer ili obitelj Kekin šuruje s mafijom, što uopće nije smiješno, ili obitelj Kekin je postala žrtva stupice s mafijom, što isto nije smiješno. No nekako ljudi više vjeruju u ovo drugo, pa kao eto, glupi Mile, haha, kako te nasanjkala mafija, eto, pa se sad vadiš da nisi trebao i nisi mogao znat, kao eto, događa se, mislim, što sad radimo dramu oko toga. Uostalom, to je neki čisti rašomon, ko tu uopće priča istinu? Kontroverzni poduzetnik Jelavić javio se preko ureda svog odvjetnika. Ponavljam, ništa od navedenog u jučerašnjim istupima gospođa iz vodstva Možemo vezano uz mene i sastanak sa Milom Kekinom nije točno, osim da je Mile Kekin platio parking za moj auto, na čemu mu i sada javno zahvaljujem. Te kasnije sam saznao da se Mile dobro razumije u problematiku parking mjesta. Naš susret nije trajao nekoliko minuta, trajao je više od pola sata, što može potvrditi više svjedoka koji su bili toga dana tamo, koji su mi se nakon istupa gospođa iz Možemo javili. Ja se Mili Kekinu nisam lažno predstavio. Mile Kekin je točno znao tko sam ja. Sa mnom svi točno znaju na čemu su. Ja sam Nikica Jelavić i nikome se lažno ne predstavljam. Prvo, zašto je, mislim kako to kaže Primorac, podzemlje 90-ih postalo toliko aktualno ove izbore? Dakle, Petrać, Jelavić, šta, moguće da nikad nisu otišli? Zar nije to malo čudno, ha? Kao, ako mi imamo Petrača, neko oni imaju Jelavića. Inače, oboje su bili suđeni za ne suđeni, dakle optuženi, osumnjičeni, procesuirani u jednom trenutku za najgore zločine tipa otmice, ubojstva. Tako da nije to zajebancija, nije to sad ono Karoš, Beroš koji ubija indirektno. Ovo je kao direktno. I drugo, Jelavić prca Kekina oko parkingnog mjesta, a oni sa Bandićem dogovaraju garaže. I sad, Mile Kekin sam snosi odgovornost kako je mu je uopće dopalo to parking mjesto. Ako ljudi misle da je došao do tog ne fair, mislim, mi ga upravo procijeniti, ali mi ovdje pričamo o mafiji. I sad ne o tome, nego o mafiji koja sad drži lekcije iz istine, iz morala, iz poštenja. I to je kao smiješno ljudima. No i dalje mi nitko od stručnjaka nije odgovorio zašto se Nikica Jelavić, koji je priznao sastanak, našao s Kekinom na kavi. Šta, da dogovori kriminal preko Mile Kekina? Da ga navuče, da ispadne, da Mile pije s njim kavu, što je kao sramota, zar je toliko očajan Jelavić da pljuči sam sebe, kompromitira zagrebačku vlast? Mislim, moguće, koje sad projekte radi Jelavić? Je li mu gradska vlast neke odobrila ili odbila ili zaustavila? I to nemamo u medijima. Ali imamo kako naslovnice pišu. Pogledajte ove super milove o Kekinima s Reddita. Ili ovaj smiješan video s TikToka. I onda nikome nije ništa jasno, nego je samo manje jasno. Instagram postove, koautor je bio Dominik Alpeza, član HDZ-a, koji na svom Facebook profilu pozira sa premijerom Andrejom Plenkovićem i Vladimirom Šeksom. S obzirom na sva imena ovih dana, 90-te se vraćaju kao brzi vlak. Na fotografijama iz travnja 2024. Među autorima dezinformacija je i Vinko Kojundžić, inače omiljeni Berošev IT-evac, ako ste ga slučajno zaboravili, a s njim na objavama surađuje i gospodin Dejan Kljajić, zastupnik u Gradskoj skupštini. Pogodite čiji.
I dok kandidat Primorac na temu Kekina povlači ručnu, Ponavljam da je ovo trenutak kad akteri koji su u tome sudjelovali, i to je mislim korektno i ljudski s moje strane reći, da oni moraju reći istinu jer je nitko od nas ne zna. ostatak HDZ-a spreman je na nagađanja. Čuli nešto da je Trump izgleda to organizirao. Aha, dakle, izađe dokazano da je HDZ plaćao ljude da snimaju lažne video o Kekin i to onda mediji prenose i onda kad se postavlja pitanje zašto samo o Kekin, zašto ne o Bulju, Lozo, Selak, Joniću, Kartelu, kao kaže Sanader, mora da je Trump to organizirao. Mislim, znamo zašto, jer dok se ostali bave jugokomunjarama, migrantima na granici, nacionalnim parkovima, društvenim mrežama, netko stalno priča o korupciji u zdravstvu. I to stvarno nije zajebancija. Jer kako smo naučili, jer sad znamo, naučili smo prije mjesec dana, mafija je uključena u to, direktno, HDZ i mafija skupa. I onda imamo i HDZ i privatne bolnice isto, i dok je Beroš možda u zatvoru, pritvoru ili čeka suđenje, Primorac je kandidat, ali oboje zarađuju na pljačkanju pacijenata. I sad, ispada da je HDZ bio u pravu kad je gađao Kekin, jer eto, ona je stvarno jedina koja ima neke veze s mafijom. Zamislite, ona se bori protiv Petrača i HDZ-a jer je ona iz Jelavićevog klana. To je razlog. I hvala Bogu da imamo HDZ i njihove trolove, pa da znamo tko se zaista bori protiv organiziranog kriminala. HDZ, naravno. 35 uređaja koji se nazivaju i umjetna pluća nabavljeni su 2014. godine i plaćeni 37 milijuna kuna. Vlasnik tvrtke od koje su kupljeni bio je Saša Pozder, koji je trenutno u Remetincu, ali zbog nove afere Mikroskopi. Tadašnji ministar zdravstva Rajko Ostojić za N1 kaže da je na tu nabavu ponosan. Natječaj je proveden sukladno pozitivnim zakonskim propisima, te je neovisno stručno povjerenstvo, sastavljeno od vodećih hrvatskih stručnjaka, izabralo ponuđače bez ikakvih pritisaka. Imali što sporno u toj kupnji, bavili se slučajem nakon 10 godina DORH, Ivan Turudić nije želio potvrditi. Vidite, HDZ se bavi borbom protiv korupcije. Za vrijeme Milanovića, prije 10 godina. Znate, kampanja je krenula. Imali smo, u tom trenutku prije što je kampanja krenula, imali smo u javnom prostoru problem, jedan glavni. Što je bila velika tema? To je bila korupcija u zdravstvu i suradnja s mafijom. I kad ono odjednom krene kampanja, i jedina dva kandidata ljevice odjednom su povezani sa korupcijom u zdravstvu i mafijom. Kakva slučajnost? Milanović i Kekin mora da su pravi kriminalci, od kojih će nas zaštititi HDZ i naš premijer. Kakve veze to ima s nama? Dakle, gospođa Kekin i uopće ta cijela bulumenta Možemovaca koji su počeli panično histerizirati, spinat, cijeli svoj PR koristiti, ne bili što, zbili redove valjda ljudi koji vjeruju u ovo što oni govore kao da je istina. Dakle, niti poznam gospodina Nikicu Jelavića, niti imam nikakve veze s gospodinom Kekinom, ne znam ih nijednog. Jedno što znam kafić, daću mu malo i marketinga, Wave koji je na Britancu, ja često odem na kavu na Britanac, nekad i tamo. Nisam ih vidio ni jednog ni drugog kad sam bio tamo. Tako je, histerija, PR, izvlačenje iz blata. Mislim, i Plenković je nekad ode kod Jelavića na kavu, samo oni tamo ne sjednu skupa. I to je ono što će većina ljudi izvući. Možemo se vadi, Kekin je histerična, saziva više predsjednika nego Most kad je lagao narodu da neće držati nogicu HDZ-u. Ivana Kekin naravno tvrdi da se ne osjeća sigurno, da ima maloljetnu djecu, da je uopće nije ugodno. A ljudima smeta što je histerična, naporna, ljuta, bijesna. Općenito sve što možete zamisliti kod Hrvata da ne vole kod žena koje pričaju. I sad, Ivana ohladi se malo. Misle čak i oni koji ne vjeruju da Kekini šuruju s mafijom. Naravno, to je problem. Problem za koji je odgovoran Mile Kekin sam. Ne zato jer ga je netko na prevaru doveo na kavu, ako je to istina, nego zato ako je shvatio što se događa, onda od Facebook posta koji počinje sa najbizarniji dan do bojim se za sigurnost moje obitelji, stvarno je velik put. Mislim, ljudi su s tim postom dobili kao dozvolu da se zajebavaju, jer taj post je tako i djelovao, kao zajebancija, bizaran i na trenutke bez smisla. I onda su se počeli spominjati mogući deepfake-ovi i ljudima više ništa nije bilo jasno, jer bi stvarno onda počelo djelovati kao neka PR predstava, samo ne znaju čija. Teško je sad preći na, mafija prijeti, a vlast joj drži nogicu. Mi Hrvati bi se radije smijali nego da razumijemo kako stvarna borba protiv korupcije mora dovesti do borbe protiv mafije. Mislim, politiku još biramo, mafiju ne biramo i politiku smijemo prozivati, mafiju baš i ne, i političare nije briga za nas, mafija bi se mogla zainteresirati za nas. Mislim, politiku psujemo, mafiju lijepo pozdravljamo. Je bez problema popili kavu s Nikicom Jelavićem? Pa ne znam, tad bi popio kavu, pa bi, zašto ne?
Poznajete li Nikicu Jelavića? Pa dolazim često u lokal Plazu, mislim da je to njegov lokal ili nije, nebitno. Samo na bok nismo se stigli ni upoznati, ali... I Kartelo je tamo. I on pozdravlja se bok, ali ne zna se s Jelavićem. Dakle, ovako ide priča. Plenković, Kartelo i Mile Kekin sjede u istom bircu. Birč je u vlasništvu, kao kaže Primorac, podzemlja. Kekin tvrdi da je tamo na prevaru, Plenkoviću i Kartelu je to samo obična kava. Sad nama je to svima smiješno, jer nam je lakše vjerovat da se svi druže s mafijom, nego da se radi o političkom obračunu, gdje vlast i policija prepuštaju da organizirani kriminal podmeće njihovim protukandidatima. I svi znamo da onda ovo nije oko Pantovčaka. Ova tema je oko svih izbora. Oko vas, kao birača, oko toga da ljudi misle da nema možda ni smisla uopće glasati, jer eto, sve je to ista priča. I nije problem ako ne volite Ivanu Kekin, ako su vam žene u politici histerične, ako mislite da ljevičari moraju biti siromašni, nije problem čak i ako joj ne vjerujete, pa mislite da šuruje s mafijom. Problem je ako zbog toga odlučite da su svi pokvareni i da nema nikakve nade za glasanje. I onda tako idemo u krug i nakon 30 godina staža imate 250 eura. To ste zapisali, jel da? I onda nam svima podzemlje može platiti kavu. Ako je pozicija ovoj kriminalnoj vlasti isto korumpirana, ostati doma onda nije nikakav problem. Ali ako je to sve podvala vladajuće mafije, onda je ostati doma najveći problem. Laku noć.